Hvala gospodine potpredsjedniče, uvažene kolegice i kolege. Čuli smo brojne kritike na rad institucija u kulturi. Prije nego ja dam svoj kritički osvrt, ipak moram, obzirom da imam 20 godina profesionalnog staža u kulturi, dati i neke olakotne okolnosti. Prvo, želim to cjelokupno poslovanje staviti u jedan kontekst. Prva činjenica koju ću izreći je da je davanje za kulturu u 2013. godini bilo 0,52% proračuna. U 2014. godinu dana kasnije se spustilo na rekordnih 0,49% proračuna. U prosjeku europskih zemalja to je 2,2% za kulturu. Gospođa Zlatar Violić se pozivala često na 2008. godinu kad je bilo 0,92% proračuna izdvajanje za kulturu. Znači to je jako ukupno malo izdvajanja i to trebamo imati na umu. U krajnjoj liniji to govori i o odnosu bivše vlade prema kulturi, ali i njihovom ukupnom uspjehu, ako to mogu upotrijebiti tu riječ, u gospodarskom i financijskom poslovanju, jer su očito našli kulturu gdje će prvo zakinuti, to je kao kultura gdje se uvijek kao može uzeti novce. Druga olakotna okolnost, međunarodni standardi govore da bi omjer izdvajanja za hladni pogon i za program trebao biti minimalno 70:30, dakle 70% najviše za hladni pogon, a 30% za program, a mi imamo u Hrvatskoj 91,6% za hladni pogon. Znači da u stvari onima koji trebaju stvarati program ostaje izrazito malo novaca i da jako teško plivaju da kakav takav program provedu. Dakle, to su dvije olakotne okolnosti koje govore o kontekstu u kojem rade naši kulturnjaci i to ipak morate imati u vidu. E sad, da vidimo kako su u stvari naši kulturnjaci poslovali. Već je rečeno neki podaci, znači 2013. godina, financijski pokazatelji govore da su izdaci redovito veći od prihoda. To se kao uzima kao nekakvi hrvatski standard da svi mogu potrošiti više nego dobiju, onda se stvaraju dugovi pa se ostavljaju sljedećim ravnateljima ili intendantima itd. 31 ustanova dobila bezuvjetno, 32 uvjetno, jedna ustanova negativno mišljenje, to smo već čuli. Nije bilo rečeno do sad da je u stvari 16 ustanova od ovih koji nisu dobili pozitivno mišljenje ponavlja znači greške iz godinu u godinu. Osim javne nabave reći ću nešto o problemima u planiranju. Znači kod planiranja moram reći da se uglavnom pristupa formalno. Znači ajde idemo napisati neki program tek toliko da se može reći da smo napravili neki program, a u stvari nema strateškog planiranja. Reći ću i tu jednu olakotnu okolnost. Morate znati da se aplikacije na Ministarstvo kulture pišu otprilike sredinom godine, a rješenja sa ministarstva se dobiva početkom tekuće godine. Znači vi recimo u 3. mjesecu dobijete odobren projekt za 2016. godinu, u 5. mjesecu dobijete novac, a trebali bi nekako isplanirati poslovanje. Pa kako recimo vi, kako to funkcionira? Ako vi hoćete dobiti dobrog dirigenta ili dobrog režisera ili dobrog solista, oni vam svi vani imaju isplanirano najmanje jednu sezonu naprijed, a uglavnom se sad planira ona sezona 2018-19. I ne možete vi sad dobiti solista ili dirigenta koji će vam dići vašu kulturu na neku razinu ako odobrite novce tako kasno. Dakle, to je isto jedna olakotna okolnost koju morate imati u vidu. Što se financija tiče, što revizija govori, isprave koje se knjiže nisu vjerodostojno, blagajne se vode neuredno, gotovo svi krše pravila i zakone Republike Hrvatske, kontrola je gotovo nepostojeća, nema pisanih procedura, ako ih ima po njima se ne postupa. Uvaženi zastupnik Mesić je već rekao u vezi tih besplatnih ulaznica gdje mi uopće nemamo niti kriterije niti koliko ih se daje. Poslovni prostori su davani u zakup bez natječaja i odobrenja osnivača, naplata od najma je često slaba, mnogi su ugovori istekli, a najmoprimci su protuzakonito ostali u prostoru. To su sami neke od stvari koje sam ja izvadio iz izvješća. I sad kad imate mala izdvajanja za kulturu, kad imate s druge strane tu nekako plivanje, ajde da tako kažem, kulturnjaka koji pokušavaju u tim okolnostima kakav takav program
stvoriti. I kad imate još jednu činjenicu koja nije rečena, da u kulturi nema egzaktnih kriterija, znači nije to znanost. Znači vi imate audiciju, negdje imate, negdje niti nemate. Kako ćete odrediti koji je glumac bolji, koji režiser nije i tako dalje. I sad umjesto zbog manjka egzaktnih kriterija, umjesto da imamo jaču našu kontrolu nad tim, mi to puštamo. Vi imate situaciju u kojem se stimulacije na plaću djeluju, čak i u ustanovama koje posluju negativno, se dijele bez kriterija. Imate situacije da u nekom kazalištu glumac koji je na plaći odigra ukupno 2 predstave godišnje, a da se istovremeno ne znam koliko novaca potroši na autorske honorare sa strane, zato jer sistem ruku mije. Tome jako pogoduje i Zakon o kulturnim vijećima koje je donio SDP. Morate znati po starom Zakonu o kulturnim vijećima da članovi kulturnog vijeća nisu mogli aplicirati na natječaj svoje projekte. SDP je to promijenio, sad mogu. I onda se događa da ću ja odobriti njezin projekt, ona će odobriti meni i onda jednostavno tu se na neki način je ozakonjen sukob interesa. Brojne anomalije su vidljive iz ovog izvješća, međutim neke i nisu. Recimo, mi ne znamo broj posjetitelja pojedinog kulturnog događaja. Mi ne znamo ni broj sudionika, koliko je utrošeno novaca na to. To se iz ovog izvješća ne vidi. I ta osnovna analitika nama nedostaje. Znači, mi moramo imati temeljnu analitiku. Ja se slažem sa svim prijedlozima koji su bili izrečeni, ali mi moramo imati prvo temeljnu analitiku, da vidimo koliko mi danas izdvajamo u baštinu i tradiciju, koliko izdvajamo u suvremenu umjetnost, koliko imamo participacije. Pazite, ljudi, građani koji plaćaju u proračun, koji plaćaju za tu kulturu, mi bi trebali znati koliko su oni uključeni, koliko imamo amaterskih predstava, koliko posjetitelja na pojedinim predstavima, to ništa nemamo. Znači, da bi mi počeli planirati strateški uopće, mi moramo napraviti temeljnu analizu koju nemamo. I na kraju nekoliko riječi o programu. Generalno, kultura, moglo bi se reći da ima 2 cilja. Prvi je onaj da bi ta kultura trebala uzdizati ljude prema nečemu uzvišenom, prema nečem univerzalnom dobrom. Trebala bi društvo činiti humanim, ljudskim. Drugi cilj, koji je također legalan, je da kultura treba propitkivati društvene procese i kritizirati društvene procese. Međutim, u ovom drugom cilju, koji je postao praktički dominantan, se toliko pretjeruje da u stvari kultura počinje služiti, i ponekad zaista dobivam dojam da kultura služi u Hrvatskoj jedino vrijeđanju i omalovažavanju opće ljudskih i nacionalnih interesa. Vrhunac toga je što je uvažena zastupnica Strenja-Linić spomenula je kod gospodina Frljića koji stavlja zastave na pola koplja na Dan državnosti, na Dan domovinske zahvalnosti. Pa kakva je to umjetnost? Mislim, budimo realno. To više djeluje na nekakvu pubertetsko izvrdavanje, to nema veze sa umjetnošću. I u krajnjoj liniji to je kršenje zakona. To je vrijeđanje hrvatskih simbola. A to mi financiramo. I mi smo odgovorni, što je rekla gospođa Rusak, za svaku kunu koja ide prema tamo. I mi trebamo biti kritički prema tome. Kad se tako kultura postavi, ona se zatvara sama u sebe. Nama se javljaju udruge, roditelji koji ne žele slati djecu na te predstave koji vode sa školom, jer se tamo, valjda se misli da je kultura umjetnost, da ćemo urušimo društvene norme ako se u cijeloj predstavi ne znam psuje i ne znam što. To je sad valjda umjetnost. Razumijete? Ljudi, stavite se u svoju ulogu, odete jednom na predstavu, 2 puta na predstavu, vidite nekako isprazno, nešto bez veze, 3. put ćete razmisliti hoćete li ići ili ne. Dakle, taj broj posjetitelja isto nešto govori, ta participacija građana u kulturi je ključan podatak. Mi imamo recimo za kazališta iz proračuna odlazi oko 80%, a prihod od ulaznica je alarmantno nizak, manji od 7%. Znači, kazališta od svih javnih ustanova u kulturi imaju najmanji prihod od prodaje ulaznica, što je apsurdno. Jasno je, velim, da institucije u kulturi moraju imati svoju autonomiju, ali ipak u nekim vrijednosnim okvirima koje je odredio njihov osnivač. I kad vidimo sve ove anomalije u kulturi, onda mi se čini da je jasno zašto ministar Hasanbegović trpi tolike napade. I reći ću da je to pravi napad
razlog napada na njega? Upravo ovo, zato jer se vidi da čovjek razumije sve te greške i zato jer želi to promijeniti. I zato mu dajem punu podršku i mislim da je sad vrijeme da počnemo za dijalog, vrijeme je za dijalog, da počnemo razgovarati, da napravimo analitiku i da napravimo jedan strateški plan razvoja naše kulture. Hvala vam lijepa.